Na konferenciji o digitalnom novcu u Seulu 15. prosinca guverner Banke Koreje Chang Yong-ri upozorio je na veliku prijetnju tradicionalnim novcima središnje banke te učinkovitost monetarne politike, a glavni mu je krivac porast stablecoina. Istaknuo je napore Južne Koreje koja za pilot projekt maloprodajnog CBDC sustava koristi tehnologiju distribuirane knjige ili DLT. Za sad planiraju izdati 2 oblika digitalne valute središnje banke ili CBDC-a, a to su maloprodajni i veleprodajni, sve kako bi ublažili ovu prijetnju. Izjavio je da im dodatnu komplikaciju rade globalne mreže poput Visa i Mastercarda, a sve izrečeno je u skladu sa stavom mnogih velikih svjetskih središnjih banaka i financijskih institucija. Na primjer, Američka središnja banka istaknula je rizike volatilnosti povezane sa stabilnim kovanicama, posebno onima koje su kolaterizirane drugim kriptovalutama. Desetljetni sukob DeFi-a i CBDC-a postaje sve otvoreniji. Nakon gotovo 18 mjeseci, Američka komisija za vrijednosne papire i burzu ili SEC 15. prosinca odbila je peticiju burze kriptovaluta Coinbase koja je zahtijevala izradu novih pravila za digitalnu imovinu. Coinbase je izvorno podnio peticiju SEC-u u srpnju 2022. godine tražeći od agencije da stvori novi regulatorni okvir za kriptoimovinu koja se za sad vodi kao vrijednosni papir. Burza je tvrdila da su SEC-ova postojeća pravila za vrijednosne papire i nepotpuna i neprikladna za digitalnu imovinu na blockchain tehnologiji. U pismu kao odgovor Coinbase-u SEC je napisao da zaključuje da je traženo donošenje pravila trenutno neopravdano i odbija peticiju. Nakon 8 tjedana rasta, medvjedi su uspjeli spustiti ukupnu vrijednost kripto tržišta, što možemo očekivati idući tjedan. Nakon postignutog cilja na 1,63 bilijuna dolara, a što je gornjoj granici kanala i važna zona, tržište je krenulo u korekciju. U korekciji medvjedi su postigli prvi cilj na 1,47 bilijuna dolara. Idući cilj medvjedima je zona od 1,38 bilijuna dolara. Nakon toga pokušat će spustiti ukupno kripto tržište do zone od 1,31 do 1,28 bilijuna dolara. Bikovima je i dalje prvi cilj probiti iznad gornje granice kanala te iznad zone od 1,67 bilijuna dolara. Uspiju li probiti, idući cilj koji gađaju bit će zona od 2,12 bilijuna dolara. Nakon 8 tjedana rasta i Bitcoin je imao svoju korekciju. I Bitcoin se od početka godine kreće u rastućem kanalu, a bikovima je i dalje prvi cilj zona od 45.500 dolara. To je ujedno i zona na kojoj završava takozvani šišmiš obrazac, te se može očekivati značajnija korekcija, to jest pad cijene Bitcoina. Medvjedi su ovaj tjedan uspjeli postići prvi cilj na 40.500 dolara, a idući cilj im je zona od 35.000 dolara, te nakon toga i 31.800 dolara. Ako bikovi ipak uspiju probiti iznad zone od 45.500 dolara, idući cilj se nalazi na 46.800 dolara. To je zona koju medvjedi moraju obraniti ako žele spriječiti nastavak rasta cijene Bitcoina. I Ether je ovaj tjedan imao pad. Medvjedi su uspjeli spustiti cijenu skoro do prve zone, što je na 2120 dolara. Medvjedima je uspjeli probiti ispod prvog cilja na 2120 dolara, idući cilj spustiti cijenu Ethera do zone od 1940 dolara. Pikovi i dalje prvi cilj nastoje probiti u zoni iznad 2500 dolara, a koju medvjedi moraju braniti svim snagama. Uspješnim probojem iznad te zone, pikovima je idući cilj postići cijenu od 3525 dolara. Bez obzira na ovotjedni pad, postoje projekti kojima bi cijena mogla rasti. Informacije o tim kriptovalutama, kao i cijene koje ciljaju njihovi bikovi i medvjedi, možete potražiti na Fima Crypto Discord serveru. Pokrenuli smo Fima Crypto Discord server.
društvenu zajednicu u kojoj ćemo svi zajedno pričati o kriptovalutama, ali i ostalim stvarima iz svijeta financija, popraćeno tehničkom i fundamentalnom analizom uz slike grafova. Ujedno tu imate pristup privatnom chatu gdje možete uspostaviti direktni kontakt sa kvalificiranom osobom iz specifičnog područja koje vas interesira. Ukoliko imate bilo kakvih pitanja u vezi same prijave, slobodno nas kontaktirajte preko naše web stranice ili na društvenim mrežama. Binance je objavio podatke o kriptovalutama prikupljene putem istraživanja preko 1000 ljudi, a provedenog od 15. studenog do 6. prosinca, koje je uključivalo korisnike Azije i Pacifika, Bliskog istoka, Europe, Afrike i Latinske Amerike. Rezultat govori da 76% ispitanika vjeruje da kripto mogu ublažiti nejednakost u prihodima, navodeći njenu transparentnost, sigurnost i dostupnost zajednicama s nedovoljno bankovnih sredstava. 23% cilja na dopunu svog primarnog prihoda, a slični postoci koriste ga za štednju, za dom ili ulaganje u drugu digitalnu imovinu. 36% ispitanika tjedno koristi kriptovalute, a najčešće za online transakcije. Većina, to jest 59%, koristi kripto 1 do 5 godina. 36% štedi u kriptu za financijsku sigurnost, 16% traži bolje kamate, a 14% štedi za mirovinu. 45% korisnika primarno koristi kripto za zaradu, 19% za uštedu novaca, a 9% za ublažavanje inflacije. Tezos blockchain je decentralizirana mreža za transakcije koje omogućuju pametni ugovori. Tezos se ističe svojim protokolom koji se i sam mijenja, robustnim modelom upravljanja i raznolikom upotrebom tokena. Koristi model delegiranog dokaza ulaganja ili proof of stake, koji korisnicima daje mogućnost sudjelovanja u važnim odlukama o protokolu i upravljanju u lancu. Većina blockchaina prve generacije, kao što su Bitcoin i Ethereum, imaju određena ograničenja, poput propusnosti ili sigurnosti, a programeri to popravljaju nadogradnjama koje se nazivaju hard ili soft fork, to jest račvanje. Račvanje se događa kada se zajednica ne može dogovoriti oko promjena, te se uz postojeću stvara nova, zasebna mreža s novim protokolima i promjenama. Kreatori Tezosa željeli su izbjeći račvanje jer smatraju da guši inovacije i sprječava potpuni razvoj mreže, te su implementirali samoizmjenjivi blockchain, a projekt je postao popularan zbog svog modela upravljanja. Okosnicu Tezosa čine 3 glavna protokola: mrežni, transakcijski te konsenzus. Mrežni protokol dizajniran je za određivanje blokova i njihovo slanje kroz lanac. Protokol transakcije upravlja potvrdom transakcija, dok protokol konsenzusa omogućuje platformi postizanje konsenzusa o stanju blockchaina. Putem potonjeg protokola korisnici platforme moraju glasati o svakoj modifikaciji, dodavanju ili nadogradnji Tezosa. XTZ je Tezosov izvorni token, a može se koristiti kao sredstvo razmjene ili za sudjelovanje u upravljačkim funkcijama platforme. Svaka nadogradnja ili modifikacija koju predlože programeri podliježe glasanju među vlasnicima tokena, a programeri zarađuju XTZ ako se prihvate njihovi prijedlozi. Vlasnici XTZ tokena glasaju o mrežnim promjenama koje se mogu implementirati bez potrebe za račvanjem. Svoje XTZ tokene mogu uložiti i u pametni ugovor, što omogućuje delegiranje tokena određenom pekaru ili bakeru. Pekari funkcioniraju slično kao i validatori i rudari. Njihova je zadaća održavati integritet i zdravlje lanca odobravanjem transakcija koje se smatraju ispravnim. XTZ se trenutno nalazi na 73. mjestu s tržišnom kapitalizacijom od $905 milijardi. Tezos kao napredan blockchain pruža siguran i prilagodljiv temelj za široku lepezu decentraliziranih aplikacija.